Lijep pozdrav. Danas ću presaditi u malo veću posudu ovaj dendrobium nobile Snow King. Ova posudica mu je postala premala i odabrala sam ovu posudu, nešto malo veću od ove u kojoj je, nisam se odlučila za zemlju, nego sam se odlučila za ove glinene kuglice koje sam namočila. Ova posuda je kupljena u jednom centru. Izbušila sam sa lenilicom ove rupice ovdje. Dvije. U visini nekih 3 cm. Znači, dvije ovdje i dvije ovdje. Tako da kad stavim glinene kuglice, uvijek će se zadržavati voda u ovoj razini i kuglice će biti uvijek natopljene, hidratizirane sa vodom, i tako će orhideja dobivati dovoljnu vlagu koliko je potrebno. Ja ću izvaditi da pogledamo kako je stanje korijena. Ovaj dendrobium nobile je imao bijele cvjetove od svoje i vidim da mu je postalo tjesno u ovoj posudici u kojoj je. Ja ću mu skinuti ove štapke. Sad korijen ok. Ima ovdje dvije mladice koje jako lijepo uspijevaju. I vidimo ovdje isto. Novi korijenčići su počeli izbacivati, vidite? Ako vidite ovdje, prvo očistimo. Ovu zemlju uvijek bacam, znači ne koristim je nikada za druge orhideje, jer je u biti presitna. Evo, dolazimo do tog srca. Trenutak. Vidite, obično
ovdje bude to zadebljanje koje je najbolje maknuti vidite da ovo je spavna mlahovina vidite Korijen je dosta suh, ali vidim da nema nikakve trudeži. On se mora očistiti dobro. Vidite, još ima tu te mahovine. Mislim da ću oprati korijen u mlakoj vodi. I onda se vraćam. Evo me, oprala sam korijen. Vidim da je u jako dobrom stanju, nema troleži. Jedna mala nezgoda mi se desila, oštetila sam ovaj jedan mali korijen pri pranju. Ali mislim da će biti ok. Sav je korijen zaista zdrav. Mislim da ga mogu presaditi. Evo, to je ta zdjeljica koju sam odvojila. Glinene kuglice.
чуваш щапка. Така да биде стабилније. I evo, nadolit ću vodu, samo trenutak, možete vidjeti voda, višak vode će uvijek izaći vani i u biti tank je uvijek sa nešto vode i kako se bude sušilo od gore, orhideje će povlačiti vlagu prema gore. Eto, to bi bio Dendrobium nobile Snow King u novim kuglicama. Lijep pozdrav.